Ajde, idemo. Evo nas na performansu večeras. Otvorenja izložbe profesura škole likovnih umjetnosti. Evo ga, to su glavni akteri, profesor Skokandić. On je napravio onu geniju. Ovo je naša Aleksandra. Svjetlana. Gdje sam mršao? Kaj si? Ovo je moj konceptualista pored mene, to ćete vidjeti malo kasnije. A ovo je njegovo djetešce. Pogledajte kako je lijepo. A ovo je ravnatelj. On je glavni krivac za sve ovo što se ovdje večeras dešava. Profesore Šević, evo, jeste vi. Vidite, pogledajte, to, on je rođen 2.11. kao i ja. Dakle, ne može biti gori nego ja. Ali nisam mogao nositi košulju od Ben Kvika. A, da vidimo. Zato što sam bio premlad. Kao što se zna, mi smo razlike. Nije loše, dobro je, dobro. Mi smo razlike 10 godina. Toliko? Da. Ma zar toliko? Stavi baš šal, Ljubića. Ovo je Alijeta. Čekaj, ispod šapice. Čekaj, ajde. Jako si dobro usaglasila večeras boje, počevši od torbe, cipela, nemoj pogoditi ostalo. koleta, sve ti je dobro, možeš se skinuti. Ne bi ti znao. Pogodi. Ovo je Dubravka, koja je napisala obješeno umjesto ovješeno. A ovo je Jasenka, autorica predgovora. Kao takovog koju je gospodin ravnatelj morao angažirati da sama izlaže, jer je to najjača konceptualna umjetnica u našoj školi. Ko? Ja i ona Jasenka. Branko, ti si meni drag, ali koji put nešto kažeš krivo. Moći najjača. Samo što sam ja. A ovo je moja Marija, vidite, ona je zvijezda moje škole. A, pardon, nisam snimio ovoga, ja znam reći Vatroslava Blajića, to mu je brat arhitekt Nikša Blajić, u Pragu je studirao fotografiju i film. A ovo je Kaća Svedružić. Ovo je Marko Amižić. Ovo je Svjetlana. A ovo je Skokandić sa svojom mapom koja ilustrira jedno književno djelo. Ovo je Lila Koretić. A sad idemo... A Korčulansko bijelo? Sad ulazimo u specijalnu prostoriju u kojoj se nalaze remek dijela ne kradite balone, molit ću je. Ovo je autor.
to je prekrasno. To su baloni ispunjeni helijem. A ovo je moja Ela, koja moram ispričati priču iz Pariza, ali ne sad.